Dobrodošli na ovaj zimski mađarski koncert našeg aranžmana koji smo doista uživali s nježnošću, ljubavlju i pobožnošću prema našoj pjesmenici. Zahvaljujemo vam svima hvala na vašem današnjem poslu, kao i na svakoj podršci koju pružujete. Osobito kažemo veliko hvala našem županu, na tome što nam svaki ovakav koncert omogućuje prostor naše crkve. Hvala i našoj načelnici, da uvijek nam pruža svoju podršku i našem radu. Prije sna dok je molitvu govorim, tiho Isusovu glavu pita. Kakav je Isus bio kao dječak mali? Što je sve bilo nakon rođenja? Šta? Je li kao moj mali brat stao glava, stvari bacao i vikao, čim mu nešto nije bilo dovoljno? Ili je bio i kao beba svoj mali boj? Baš me zanima kako je kao beba pogutao, kad mu je prvi zubić narastao, kad je prohodao. I baš nekako mislim da nije frkao, niti kao ja tjerao svoj iman, kad otpusto dođeš špinati. I dok zamišljam kako se volio ljubavni, svijeti visoko na nekoj grani, kao pravo veselo dijete, ponekad zaprljati sa glave do pete, u logici glada, u zelenoj travi, glas nježan mi u srce nisam stavio. Da je Isusu, kao meni, kao nama, prva riječ bila. Poslušajte prvi dio pjesama koje smo pripremili, a to su Mariju Svjetoj Krajica, Zdravo Mario, Majko Bezima i Majko Božja.